kao vezana i dalje u Bad Blue Boysa, premijer je sad još nije, ja ne znam, još dva tjedna rekao da je to potpuna stvar i još uvijek ništa. Mislim da, prije svega žao mi je da su naši dečki još uvijek tamo po zatvorima i da ta priča nema epiloga. Smatramo da je prepasivna naša vlada u razrješavanju tog slučaja, da bi se još više trebali zauzeti za naše dečke da se vrate nazad u Hrvatsku i da nisu po zatvorima po Grčkoj. Tako da ne bi me iznenadilo, dakle, da i Bad Blue Boysi iskažu svoje nezadovoljstvo i navijači sa izlaskom na ulice. Nije da to zazivam, ali ne bi me iznenadilo da u toj jednoj atmosferi nezadovoljstva koja vlada, da i navijači izađu na ulice.